Uvijek kada želimo istaknuti ljepotu jeseni u vrtu, tada obično sadimo ili drvenaste ili grmolike vrste koje mijenjaju boju listova u crvenu, u zlatnu ili žutu. Međutim, kad te biljke izgube lišće, kad ono padne na tlo, onda u vrtu prevladava jedna smeđa boja sa svim svojim nijansama. Naravno, i to ima svoje čari. Međutim, upravo u to doba do izražaja dolazi jedna posebna skupina biljaka, to su ukrasne trave, koje se upravo tada ističu svojom nježnošću, gracilnošću i ljepotom. Jedna od njih je i ova kraj mene, to je trava iz roda Calamagostris. Dakle, to su trave koje su vrlo otporne i na sušu, a dobro podnose i višak vlage u tlu, dakle ne smetaju im teža glinasta tla. Ovaj ovdje primjerak presadila sam prošle jeseni i jako se lijepo primio, što zapravo dokazuje da travama ne treba dugo vremena da pokažu svoj maksimum. Dakle, ako ih sadite u prvoj godini, već u drugoj ili trećoj, izgledat će apsolutno predivno. Ukrasne trave šire se gotovo dvostruko brže od ostalih trajnica, tako da ih je zapravo vrlo lako i raširiti u vrtu. I to zahvaljujući načinu na koji rastu. Dakle, evo ovdje možete lijepo vidjeti kako izgledaju njihovi podzemni rizomi. Dakle, iz svakog tog rizoma, evo jedan je ovdje, može se u proljeće pojaviti novi izboj. I na taj način trave se zapravo uvijek šire horizontalno, dakle u širinu. Tako da nije neobično vidjeti izrazito stare primjerke trava koji imaju možda 20 godina, da na kraju formiraju jedan krug, a sredina ostane prazna. No upravo zahvaljujući tome, trave lako razmnožiti dijeljenjem i posaditi na više dijelova u vrtu. Iako se mogu uzgajati i sjemenom, ali to je dosta spor proces. Dakle, upravo na taj način, dijeljenjem korijena, ja sam razmnožila i sve ukrasne trave u svom vrtu. I to nekoliko svojih omiljenih vrsta. Jedna od njih je i upravo ova, to je Panicum virigatum. Zatim imam jednu vrlo nježnu i transparentnu vrstu, to je Dechampsia cespitosa. Jako lijepa trava. Međutim, meni najdraža i ona koja je definitivno najljepša u ovom trenutku, to je Miscanthus sinensis. No, nažalost, sve te trave koje sam nabrojala, uključujući Calamagostris, u zimi će izgubiti tu svoju svježu zelenu boju i listovi će se posušiti i postaće smeđi. No, na svu sreću, postoje i neke vrste ukrasnih trava koje su lijepe cijele godine, čak i u zimsko doba. Jedna od vrsta koja ne gubi svoju ljepotu čak niti tijekom zimskih mjeseci je ova ovdje. To je Carex testacea, kultivar koji se zove Prairie Fire. Dakle, njezini listovi tijekom zimskih mjeseci poprimit će jednu vatreno-narančastu boju. Dakle, bit će posebno zanimljivi i atraktivni. Inače, trave roda Carex cvjetaju tijekom ljeta, za razliku od ovih jesenskih koje se trenutno nalaze u mom vrtu. Tako da je upravo ova vrsta zanimljiva tijekom cijele godine, i u proljeće, i u ljeto kad cvjeta, i sada kad su listovi zeleni, i naravno zimi kada će biti doista posebna. No, njezina je prednost u tome što je niska, i zbog toga se može posaditi upravo na ovakva mjesta, dakle uz rubove gredica. Sve ukrasne trave zahtijevaju određenu vrstu podloge. Dakle, jako je važno da njihov korijen, pogotovo tijekom zime, ne ostane u vlazi, dakle u vodi, jer će u suprotnom istrunuti. Vrlo je važno osigurati im dobru propusnost. Ovdje, na ovom mjestu, ono je teško, međutim, u svom sastavu ima i dosta šljunka. Ipak, kako bi podigla kvalitetu tla,
upravo u toj zoni sadnje, dodat ću im i mješavinu svježeg supstrata i pijeska. Na taj način zapravo osigurat ću maksimalno dobru drenažu za korijen ovih trava. I kad sam to pripremila, onda mogu krenuti sa sadnjom. Prije nego što ćete posaditi ukrasnu travu, svakako provjerite u kakvom je stanju korijen. Zna se dogoditi da bude zbijen ili da čak raste u spiralu ako je biljka malo dulje vremena stajala u posudi. Ovdje to nije slučaj, pa ipak dobro je prije sadnje malo opustiti prstima ovo nježno korijenje. I onda kao i sve druge biljke, dakle podesite sadnicu da bude obavezno u ravnini tla, niti preduboko, niti preplitko, i onda naravno dopunite praznine sa pripremljenim supstratom. Osim za sadnju, jesen je odlično vrijeme i za razmnožavanje ukrasnih trava, i to naravno vegetativnim putem, odnosno dijeljenjem korijena. Dakle, trave jako dobro podnose dijeljenje, to su otporne biljke i neće im ništa biti. No ako dijelite neku veliku travu, onda je najbolje koristiti štihaču i podijeliti korijen na dva ili tri dijela. Međutim, za ovakve manje vrste možete se poslužiti i običnim vrtnim škarama. I na taj način zapravo od jedne sadnice dobiti dvije ili tri. I tako raširiti ukrasne trave po svom vrtu na jednostavan i ekonomičan način.